Evo, drage gledateljice i gledatelji, nalazimo se u Brloškoj Dubravi. Evo, gazda je sad otvorio pipu, žedan je i evo, čuje se samo zrak. Evo, malo ćemo upaliti rasvjetu da vidite šta je. Evo, pogledajte. Recite mi, od kad se ovo dešava da nemate vode? Pa ima već godina i pol, tako negdje uvijek dođe na 10 minuta, pa je 3 sata nema i tako. Šta su vam rekli iz komunalnog poduzeća Otočac? Ma ništa, iće na teren dečki i to je to, ništa, uopće promjena nikakvi nema, vidim da oni malo objavljuju da se negdje nešto napravili, ona nikakvu pomaka nema. A dobro, kako sad vi živite bez vode? Pa kako, donesemo iz sela i ovako. Vidim to iz boca, al? Da. Kako higijena, kako veš mašina? Ha, jedino da idemo kod susjeda se okupati, tako. Ovo je strašno. A, tu neki mještani iz Brloške Dubrave čak i spominju da imate neki hidropak ili imate neke cisterne, ali vidite? Ne, imali smo prije godinu i pol danas nam tu dovezli cisternu, hidrofor. Uh-huh. I kao da će vući taj hidrofor iz voda u baču. Aha. To nije za piće jer ona je sva zelena ko... Jednostavno nije za piće, ni za tuširanje, jedino za WC. Ovo ja ne mogu vjerovati, u 21. stoljeću, dragi gledateljice, gledatelji, evo, ovo je katastrofa, evo, pogledajte, evo, ništa. Evo, čujete kako? Pa kad dođe voda? Ma, njoj ne znaš kad će doći, dođe na 5 minuta, 10 i onda nema 2-3 sata, nema određeno, neki govore... kao gase vodu u 10 do 6, a kod nas nema, znači toga mi nemamo nikako. Kako je u drugim ovdje mještanima, je li isto ovako problem? Ista stvar, znači Brloška Dubrava kompletno tako. Koliko živi u Brloškoj Dubravi mještana? Pa ima ih jedno oko 15, tako. A tu se nešto neslužbeno priča isto, da je neko bio privilegiran i da su nekom dovukli novi cjevovod, šta je to? Ma ima na Brlog placi, ja mislim da je isto kopala je freza, ako nas evo kilometar ne mogu prokopati sa Brlog place do nas, da bi mi imali vodu kako treba. Dragi Jergoviću, direktore, evo i ovo se tiče i gradonačelnika Bukovca, stvarno, ne daj Bože nikom ovako nešto. I najgore nam je radi djece, mi ne možemo djeci, ne može se okupati, ne može ništa, a pogodu to ove su velike vrućine. Ne mogu vjerovati da je ovo istina, evo. Evo, samo se čuje neki zrak, kako kruklja, evo, strašno, evo. Evo, 3 minute snimam, još uvijek samo zrak, krklja i ništa više, strašno. Ovo ne mogu vjerovati da sam ovo snimio, ne mogu vjerovati, pošto imate malu djecu, pošto naravno plaćate sve račune, pošto ste... Eto, ne znam, evo, ne mogu vjerovati da se ovo događa u gradu Otočcu, znači godinu i pol već ovako. Godinu i pol, možda čak i više. Evo, samo zrak, evo, šta reći, Bože sačuvaj, lijepi pozdrav, nije baš lijepi pozdrav iz Brloške Dubrave, ali